Raspravili smo sve što je bilo na dnevnom redu hrvatske političke scene prošloga tjedna, kao i najave za ovaj tjedan. Prije svega svi smo zajedno izrazili žaljenje i još jednom sućut obitelji Tuđman, s obzirom da je naš najstariji zastupnik, sin prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, Miroslav Tuđman, preminuo sinoć zbog posljedica COVID-19. Predsjednik Hrvatskog sabora će sigurno o tome govoriti, ali bit će i komemoracija u Hrvatskom saboru u petak i s obzirom da se njegov posljednji ispraćaj očekuje u četvrtak, mislim da će se ići sa prijedlogom da se glasovanje koje je bilo predviđeno u četvrtak pomakne na petak, tako da svi skupa možemo u tome sudjelovati. Što se tiče ostalih tema, još jednom smo konstatirali kako je ponašanje oporbe prošloga petka bilo ispod svake razine, dakle napustiti sjednicu sabora, na taj način srušiti kvorum, da se ne donese zakon o obnovi, da se ne proglasi isključivi gospodarski pojas, da se ne izglasa nacionalna razvojna strategija, jednostavno nije na razini trenutka Republike Hrvatske u ovom trenutku, trenutka političke odgovornosti, nego je vođena praktički politikanstvom, a pritom ispod svih moralnih kriterija, što se nažalost i potvrdilo sinoć. Zastupnici SDP-a u Europskom parlamentu, jesu li to interesi nekog trećeg ili bi to trebali biti interesi Hrvatske? Uglavnom, jedno nedopustivo ponašanje ispod svih očekivanja i suprotno svim dosadašnjim normama, i mi ćemo sa svoje strane ovoga tjedna stupiti u kontakt sa vodstvom Europskog parlamenta kako bismo razjasnili ovu situaciju, da jasno otklonimo da je to bila privatna inicijativa i siguran se nije bila inicijativa institucije. Onda ćete vidjeti da Hrvatska ima pa gotovo normalan način života. Gotovo normalan. Samo ne su složili oni koji ne mogu isplaćivati plaće i oni koji te plaće ne dobivaju. Oprostite, mi smo, da bismo kompenzirali to, dali, rekao sam, 9 milijardi kuna naknade zaposlenicima, odnosno poslodavcima za zaposlenike, fiksne troškove plus krediti za likvidnost. I činjenica je da je Hrvatska napravila maksimum, mnogo više nego mnoge druge zemlje, a ima istodobno jedne, što je nevjerojatno, dakle imamo kao neku vrstu kritike, a imamo među najliberalnijim mjerama u Europi. Tako da taj balans treba reći. Evo, ja ću vam reći još jednom, prije 6 tjedana su skakali kolega ovdje s nekih medijskih kuća, gotovo preko onih konopa, da pitaju ko je kriv za toliki broj zaraženih ili toliki broj preminulih. Sad, samo 6 tjedana nakon kad smo smanjili enormno broj tjedna novo zaraženih, sad je najedanput kad ćemo sve liberalizirati, kad ćemo sve pustiti na način kao da epidemije nema. Pa nije situacija takva. Rasprava koju smo imali na Europskom vijeću prije samo tjedan dana je bila takva da je praktički postojao jedinstveni apel brojnih čelnika Europske unije da svi idu još restriktivnije mjere. Dakle, u ovom trenutku europski trend je još restriktivnije mjere, ne mjere popuštanja ili relaksacije. Dakle, to je ono što se zbiva. A pandemija se zove pandemija zato što nije samo u Hrvatskoj. Ja nemam sjajan primjer, ne znam zašto o tome ne govorimo više. Dakle, imali smo nacionalnu razvojnu strategiju na koju oporba nije dala niti jedan jedini amandman. Dakle, imate strateški dokument o razvoju zemlje idućih 10 godina. Rasprava koja je trajala nekoliko sati, 38 replika upućenih samo meni koji sam predstavljao taj dokument, amandmana, nula.